Pa županija je naravno izdvojila sredstva i za ovu kotlovnicu koju ovdje vidimo i za ovo prekrasno igralište, govorimo o 1.400.000 plus skoro 700.000 kuna i mislim da su to sjajno utrošena sredstva kao što to radimo u ostalim školama danas. Ovdje u gimnaziji imamo priliku otvoriti ovo igralište koje neće biti namijenjeno samo školskoj djeci već i građanstvu poslije podne. I ono što želim ovdje reći je da nek se ova igrališta koriste kako bi djeca bila ne samo obrazovana, već i kako bi čim više bila zdrava i koristila sport kao dnevni život.